Nakon završetka ciklusa regionalnih natjecanja kuhara koji su se održali u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Makedoniji, Srbiji i Sloveniji, Škmer organizira interregionalno natjecanje kuhara evropskih regija. Makarska će već 5. godinu biti domaćinom natjecanja na kojem će se proglasiti najbolji interregionalni kuhar godine. A možemo očekivati dobre radove, dobro kuhanje, puno dobrog druženja, izmjenjivanje novih ideja, bit će tu nešto i radionica i po prvi puta uz profesionalno natjecanje tu će biti i natjecanje amatera. Na Ikeru će se na jednom mjestu okupiti 10 najboljih kuhara sa svih regionalnih natjecanja, te će se među njima odabrati onaj koji će ponijeti titulu najboljeg interregionalnog kuhara. Znači imamo pobjednike finaliste Bisera Mora, natjecanja u Kranjskoj Gori, natjecanja u Bosni i Hercegovini, u Makedoniji i u Srbiji i tu su oni, tako su se plasirali. Imamo natjecatelje van ove regije iz Slovačke i Albanije i to su, kao što rekoh, najbolji natjecatelji ovdje. Nisu oni poznati kuhari, oni se to trebaju dokazati, međutim na samim natjecanjima koji su trajale kroz cijelu prošlu godinu dokazali su se i kupili su svoju kartu za Iker. Natjecanje će se odvijati u 3 dijela u ukupnom trajanju od 2 sata. Stručni žiri sačinjavat će velikani hrvatske i evropske kuhinje, među kojima su Stevo Karapandža i Istok Legat. Imamo medijski žiri koji će ocjenjivati njihov nastup pred medijima tijekom intervjua i samo vladanje u kuhinji, odnos prema gostima. Također imat ćemo drugi žiri koji će pratiti njihove vještine, odnosno skillsove gdje će oni na određenu temu morati svi napraviti točno, precizno i stručno. I naravno najvažniji dio njihovo kuhanje gdje će pripremati meni od 3 slijeda na zadane namirnice. Ponijeti titulu najboljeg regionalnog kuhara od velike je važnosti u kulinarskom svijetu, a ujedno i dobar motiv da se ulaže u svoje znanje i vještine. Velika je stvar biti prvi među jednakima. Oni su tu jednaki po tom što su bili već pobjedili na natjecanjima, čak su se neki mlađi dobro pripremali za to, i naši članovi i vani već odavno traju pripreme i mislim da će imati fantastične rezultate. Osim toga, to je izvrsno i za promociju naše gastronomije, cijele turističke Hrvatske i pogotovo Makarske rivijere kao domaćina. Intencija interregionalnog kupa kuhara je zajedničko druženje i pokazivanje vještina na najvišoj razini, istaknuo je Bremec. Natjecatelji se ne moraju brinuti ni oko smještaja, ni oko namirnica. Samo dođu, ponesu svoje znanje, otvoreno srce i u ta 2 dana mogu pokazati ono što najbolje znaju, a isto tako i naučiti od prvog i drugog do sebe s kojima rade. A ove godine po prvi put održat će se i natjecanje u kuhanju za građane. Spremat će se jetrica na venecijanski način. Jedrica Venecijano je jedna tradicionalna stvar koja se kuha u ovim krajevima, u domaćinstvima. Jedno fino jelo od teleće jetrice, palente i kapule bijelog vina i mislim da će amateri to moći dobro napraviti, da će unesti jedan žar u to i da će to biti super. Posebna pozornost pri ocjenjivanju obratit će se na izgled i okus jela i najbitnije na energiju u kuhinji. Kao što je poznato i nekakva energija od kuhara ulazi u to jelo, a to se posebno pokazuje na tom kad imamo natjecanje kao što je Iker, gdje svi imaju iste namirnice, međutim trenutno stanje uma, duha i nekakva inspiracija donese pobjedu na Ikeru. Interregionalni kup kuhara evropskih regija održat će se od 19. do 21. veljače.